Hvala gospodine potpredsjedniče, kolegice i kolege. Cilj ovog zakona je dobar, da se stečajni postupci u Hrvatskoj naprave onakvima kakvih ih inače svijet pozna. Naime, riječ stečaj nije ni prohibirana ni strašna riječ u zapadnim demokracijama. Stečajevi se stalno događaju. Stečaj znači promjena vlasničke strukture. Dakle, neko drugi je preuzeo poduzeće, ali poduzeće nastavlja raditi. Kod nas su stečajevi do sada bili uglavnom izjednačeni sa likvidacijom. Kad je stečaj nešto drugo, kao što je bio slučaj sa Pevecom recimo, gdje je stečajni upravitelj Šket uspio u stečaja napraviti ovo, njemu ne treba predstečajna nagodba jer je on stečaj proveo tako kako bi stečajeve trebalo provoditi, onda je taj stečaj atrakcija. Sve hrvatske novine su pisale o tom kao atrakciji. Vidi, zamisli stečaj, a firma nije propala. Pa nije propala jer je čovjek normalno organizirao stečaj. 90-ih godina smišljena je stečajna strategija koja je 20 i nešto godina funkcionirala u ovoj državi. Recept je jednostavan, ima par faza. Prva faza je uzmi poduzeće za kunu do dvije. Temeljem političke moći, temeljem sile, fizičke sile ponekad, temeljem prevare, temeljem lopovluka. Druga faza, isiši obrtni kapital. Poduzeće koje ima obrtni kapital, dakle koje je likvidno i solventno, ne možeš ga dopeljati do stečaja, jel? Dakle, isiši ga banka. Isiši ga lažnim ugovorima, isiši ga poslovima koji su po definiciji jasno da vode u propast i tome slično. Kad poduzeće više nema stečajnog kapitala, onda je zrelo za daljnji postupak. Sljedeći korak je rasprodaj zalihe. Sjećam se jednog poduzeća u Karlovcu, DIP Karlovac, kad ulazite u Karlovac brzom cestom, s lijeve strane je bilo danas tamo trgovački lanci, ogromno skladište klada, kilometar klada i sa kilometar. Gospodin u bijegu Gucić je preuzeo to poduzeće upravo ovako za kunu. Te su klade planule u roku odmah. Za jedno tjedan dana nikakvih klada više nije bilo na zalihama, dakle rasprodali smo zalihe. Isto tako rasprodaju malo gotovi proizvoda koji su bili. Nakon toga sljedeća faza je zaduži nekretnine. Digni kredit za bilo što koji ćeš naravno povući na nekakve svoje privatne račune, digni tako da hipotekarno zadužiš nekretnine. Nakon toga situacija je jasna, nelikvidan si, insolventan, prezadužen, krećeš u stečaj. Stečaj znači rasprodaja u tom slučaju. Najprije se rasprodaju te nekretnine koje su zadužene, pa onda strojevi odu na remont ili se izgube, eto tako. Na koncu balade se prodaje kancelarijski namještaj, slike sa zida, tepisi i slično. Jedino što ostaje u takvoj tvrtci su radnici. Oni ostaju, tvrtka se gasi i oni su na cesti. Upravo u toj tvrtci je 1200 ljudi tako završilo na cesti. Što se događa kao zadnja faza, isto prisutna, lijepo se vidi u čitavoj Hrvatskoj, na tom mjestu se grade trgovački centri. Počinje se sa Konzumom, pa Mercatorom, pa Bilom, pa koji već jesu, jel? I danas ih u Karlovcu s lijeve strane od brze ceste možete vidjeti na 6-7 komada na mjestu gdje je bila ta i još jedna tvornica. E, sad je to valjda gotovo. Takva vrsta stečajeva se valjda više neće provoditi. Ovaj zakon je zapravo
dobar komad Stečajnog zakona, onaj pozitivni komad Stečajnog zakona, i tako bi Stečajni zakon trebao izgledati. Bez obzira sad unutra na jedno rješenje koje se može možda drugačije i bolje formulirati, drugo koje je možda neprovedivo, to se sve da popraviti. Ali temeljna je ideja, ajde da ovakve stečajeve više nikad ne radimo. Članak 18, ja ne znam jesam dobro shvatio, meni se čini da u članku 18 piše da je predstečajna nagodba obvezna u situaciji kad se ne uspije uspostaviti stanje likvidnosti i solventnosti. U roku od 30 dana potrebno je pokrenuti postupak predstečajne nagodbe. Ako je obvezno, to je dobro da je obvezno. Jer neobaveznu situaciju smo zapravo imali i sad. Nitko nije morao otići u likvidaciju, morao otići u stečaj, ako je uspio vjerovnike uvjeriti da preuzmu njegovo poduzeće, dakle da se dugovi pretvore u vlasničke udjele. Ako je to sad obaveza da se krene u taj postupak, onda je to dobro i moglo bi dati, čini mi se, pametne rezultate. Članak 26 govori o tome gdje se provode te predstečajne nagodbe i kažu da ukoliko iznos o kojem se radi iznosi preko 5 milijuna kuna, da je nadležan isključivo regionalni centar Zagreb. Ne znam da li je to dobro rješenje. Pa tvrtke su najčešće i te obveze su najčešće veće od 5 milijuna kuna. Ne znam zašto nekom iz Dubrovnika ili Splita raditi dodatni trošak, i onako nema para i onako je u gužvi. Zašto mu raditi dodatni trošak, zašto ne bi u Hrvatskoj postojala, ajde recimo, barem 4 takva regionalna centra, na primjer Split, Rijeka, Zagreb i Osijek, pa da se regionalno Hrvatska podijeli tako da ne moraju ljudi putovati ako se radi više 5 milijuna kuna na drugi kraj zemlje. Članak 34 govori da FINA u stavku 4, da je FINA dužna podnijeti prijedlog za otvaranje stečajnog postupka ako se obustavi ova predstečajna nagodba i postoje razlozi za otvaranje stečajnog postupka. Dobro, neka FINA to napravi. A što je s obvezom, dosadašnjom obvezom menadžmenta i zakona o stečaju, koja je pod prijetnjom kaznene odgovornosti bio dužan pokrenuti stečaj? Nisu to radili, poneki su prijavljeni, poneki nisu, poneki su odgovarali za to, poneki nisu. Što je s njihovom odgovornošću sada? Da li se skida činjenicom da FINA preuzima tu obvezu? I još jedan zanimljiv stav u članku 78. govori se o prijeboju tražbina na početku postupka. Prijeboj je koristan instrument. 2000. godine, ako se sjećate, ministar financija je proveo opći prijeboj u Hrvatskoj. Na taj način je nelikvidnost smanjio za značajan postotak i stvari doveo u razinu normalnog funkcioniranja u roku od par mjeseci, 6, 7, 8 mjeseci. Ne znam zašto Ministarstvo financija danas o tom, nevezano s ovim zakonom, zašto Ministarstvo financija danas ne može razmisliti o takvom postupku. Mislim da bi bio koristan. U najmanju ruku bi bio koristan da se taj slijed dugova, ko je kome dužan, da se vidi početak. Se vidi ko je taj ko je počeo lanac nelikvidnosti, pa se onda pažnja usmjeri prema njemu, jer većina ovih ljudi u lancu nisu ništa krivi. Uletili su. Ali neko je na početku toga lanca i prijebojem bi se to moglo ustanoviti. Šteta da se nema vremena razmišljati i o tom kao
instrumentu zapravo smanjenja nelikvidnosti. Sve ove represivne mjere morate platiti u 30 dana, morate platiti u 60 dana, njima će pored prljave vode u kanalizaciju otići dobar broj djece, znate. Dobar broj onih koji nisu krivi u situaciji. I možda bi ih se moglo spasiti, a kao što reče zamjenik ministra, svako radno mjesto nam je bitno i ne možemo si priuštiti danas ni jedan dan da se drugačije ponašamo. Sve u svemu, Klub Hrvatskih laburista misli da je ovo koristan zakon koji će se do drugog čitanja, nadam se, još i popraviti, i da je to zapravo ono od ovršnog zakona što nam treba i zašto smo zainteresirani. Ovaj zakon je smišljen, čini mi se, da brani one o kojima smo jučer navečer razgovarali, brani one koji su dužni, za koje smo mi zapravo dužni da se brinemo, to nam je posao, a manje one koji od ovakvih mutnih situacija profitiraju. Hvala.